Drage gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Izazovi i prilike, posvećenoj osobama s invaliditetom. Prisjetit ćemo se udruge Topot i terapijskog jahanja, a moj gost je glumac Vojin Perić. Poznato je da terapijsko jahanje ima izvanredne učinke na poboljšanje kvalitete života osoba s invaliditetom, tj. Osoba s posebnim potrebama. Zbog toga što se terapijskim jahanjem kod nas bavi poprilično malo udruga, iznimno treba cijeniti rad svake od njih. Mi ćemo sljedeće minute Izazova i prilika provesti s članovima udruge Topot iz Kutine, koja već godinama provodi terapijsko jahanje. Udruga za terapijsko jahanje Topot iz Kutine na svom posjedu u Radićevoj ulici već godinama za potrebne kategorije korisnika provodi terapijsko jahanje. Za sad radimo sa 3 do 4 konja, imamo ukupno 9 korisnika, imamo upita i za više korisnika, ali najveći problem nam je u stvari volonteri, što nemamo dovoljno ljudi da se pokrijemo ako bi mi obučili i stavili još konja da radi. Imamo, kao što sam rekla, već i više upita, zainteresiranih, čak iz Novske, ali nemamo dovoljno ljudi. Terapijsko jahanje, odnosno u ovom slučaju intervencije pomoću konja za osobe sa invaliditetom, preporuča njihov doktor. Najčešće to bude ili fizioterapeut ili ortoped ili nešto slično. Oni daju preporuku doktori da bi bilo dobro za tu osobu da ide na jahanje. Ako doktor preporuči uz odgovarajuće nalaze, mi takvu osobu možemo uzeti na jahanje ako to za nju nije kontraindicirano. Ovu vrstu intervencije udruga Topot provodi u dva ciklusa, proljetnom i jesenskom, i to srijedom od 17 do 19 sati. U jednom timu, evo kažem, minimalno 10 do 15 ljudi je najbolje za 3 korisnika po grupi. Znači radimo 3 kruga, to jest po 3 korisnika, to je 9 korisnika. Na taj način, evo, radi se već duže vrijeme. Nekad znamo ubaciti i četvrtog korisnika na četvrtog konja, ali onda smo jako knap sa ljudima. Ali bi idealno bilo da uz jednog korisnika hodaju 3 volontera. Znači, jedan je voditelj i još 2 moraju biti sa strane. Nekad se događa situacija da trebamo još jednog sujahača, da se radi sujahanje za korisnika koji ne može samostalno sjediti. Znači, to nam je dodatno još jedna osoba koja nam je potrebna da se izvede to jahanje zbog sigurnosti. Kako bi sve bilo dobro organizirano, ali i sigurno za same korisnike, puno im znače i volonteri. Jer u svakog korisnika na konju potrebna su i barem 3 volontera. Ovdje mi se sviđa što smo svi jednaki. Bez obzira koliko imamo godina, što smo po zanimanju, svi smo jednaki. Svi volimo konje, nikome nije teško očistiti za konjem, očistiti konja, pripremiti. Svi imamo iste ciljeve, a to je da svoje vrijeme darujemo drugima i ništa ne tražimo za uzvrat. Sad mi kažemo da pomažemo njima, ali korisnici nisu svjesni koliko oni pomažu nama. Nakon stresnog dana kad se ovdje dođe, baterije se napune, svi problemi se ostavljaju, tako da ovo mislim da više i nama znači nego samim korisnicima. Mi smo se dosta s korisnicima emotivno povezali jer s njima razgovaramo, pomažemo im u vježbama, znamo kakvi su u školi, znamo im sve o obitelji i oni o nama sve znaju, tako da smo postali kao jedna malena obitelj. Sandra, znači naša trenerica, je spomenula da imaju to terapijsko jahanje i pitala ako se hoću priključiti i eto, od onda sam tu. Lijep je osjećaj, znači lijep je osjećaj dok znaš da pomažete nekome i na kraju krajeva lijepo je isto rad sa konjima, jako je puštajuće i uvijek se zabavimo, uvijek se popričamo malo i tak. Odredi se osoba koja će voditi konja, bilo to ja ili neko drugi, onda se ode po konje normalno i tu ih malo rašetamo da se oni opuste i da sedlo njima sjedne sve lijepo i znači, onda stavljamo korisnike na konje, znači kao što je Nikolina, predsjednica udruge, već rekla, imamo 3 kruga po 3 korisnika. I znači, ako ja vodim konja, to je moj zadatak. Znači, ja pazim samo na konja i da se on mirno ponaša, a ako ne vodim konja, ako šetam sa strane, onda pomažem ovoga osobi sa vježbama, ako nešto ne može napraviti ili tako, dajem mu nekakve upute za te vježbe. I naravno pazim za slučaj da se nešto ne dogodi. Zahvalno što na terapijsko jahanje mogu dolaziti u svojoj blizini, pa makar i samo jednom tjedno na pola sata, iskazuju i roditelji korisnika koji dolaze na terapijsko jahanje. Oni ističu da terapijsko jahanje njihovoj djeci itekako dobro dođe. Pošto mi ja imam stereotipiju pokretu, su nam rekli da bi trebala pohađati jahanje. Tu smo u Kutini saznali da ima udruga Topot i krenuli smo, mi je zavoljela, stječe bolje samopouzdanje, bolja je socijalizacija, vježbanje i svi mišići bolje rade na tijelu. Jako se sviđaju instruktori i volonteri. Vole li srijedom onda dolazi? Jako vole, dok dođe iz škole u 4:30, ručanje kasno i pripreme za jahanje.
svaki put je sve aktivnija, još uz to ima i tako aktivno i plivanje i za njene mišiće, pogotovo za te njene stereotipije koje ima. Plivanje i jahanje jako pomoglo, gdje su primijetili i socijalni, ovaj tim liječnika u Klaječevoj koji prate. Jan, moj sin, mi imamo problema, počeli smo vrlo rano, ima ADHD, ali pošto smo uključeni u senzoričku terapiju u vezi toga i preko udruge OSI u Kutini, uspjeli smo doći i upoznati se sa i ovim. I po meni najvažnija stvar zašto on tu pohađa je zato što on to vrijeme provedeno na konju je fokusiran na tu radnju i jako je miran. Inače imamo velikih problema, ga dobi da se smiri, jer je stvarno ADHD jako izražen kod njega. 2 godine smo već sad ovdje, ovo je 2. godina i buni se što se tiče vježbi, ali nije nikada bilo da on ne bi išao. Tjednim susretima i jahanju na konjima raduju se i sami korisnici terapijskog jahanja, kojih u udruzi Topot trenutno ima 9, a koji se izmjenjuju u jahanju na 3 konja. Među korisnicima su i Mija te Jan. Lijepo je na terapijskom jahanju i zabavno i volim zato što su konji snažni i jaki i kad vježbamo onda se dobro za naše tijelo i jačaju se mišići i volim zato što uvijek idemo na lijepi zrak i onda je to još dobro za kisik i zato što onda nešto novo i naučim, neke vježbe i zabavno mi je zato što imam, mogu pričati, mogu vježbati, slobodna sam i lijepo mi je ovoj prirodi. Dobro mi je da volim jahanje i onda kad volim vježbanje. Ali voliš vježbat na konju? Da. Ajde mi jednu vježbu pokaži. Gle, ovak. Bravo. I još koju? Pa. Pa. Volim konja. Voliš konja? Da. Jan, uživaj ti dalje u vježbanju, bio si dobar. Okej, okay, ajde. Može neko drugi. Iz udruge Topot pozivaju sve da im se pridruže kao volonteri, te da tako barem malo pomognu održavanje terapijskog jahanja, za koje postoji ogroman interes. Ali je zbog dostupnosti volontera broj korisnika ograničen. Gospodine Perić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan gledateljima. Evo, hvala vam što ste me pozvali i nadam se da ćemo biti zanimljivi sljedećih. Evo, vi ste najpoznatija osoba sa sljepoćom. Ispravili ste me, pričali smo malo o značenju riječi, da nije slijepac nego osoba sa sljepoćom. Vjerojatno najpoznatija osoba sa sljepoćom u Hrvatskoj. Pa ne znam, to je irelevantno. Dakle, to doista nije važno. Ima me dosta u medijima i možda je to nekakva presudna razmišljanje o tome, ali to stvarno nije važno. Mislim da svatko na svom području ima određene utjecaje, određene nazočnost u medijima, tako da evo, hvala vam na tom komplimentu, ali nije nešto što je presudno. Mislim da svatko na svom području mora zauzeti određeno mjesto da bi se borio za inkluziju, da bi se borio za nešto što se zove art aktivizam ili aktivizam općenito. Dakle, nisam opterećen nekom popularnošću, ali svakako ako sam u situaciji da u ime osoba s invaliditetom, odnosno slijepih osoba, govorim o nečemu što je afirmativno, onda mi je čast. Pa zapravo sam to više rekao da preskočim ove faktografske detalje, jer vi ste na stranicama svojeg kazališta rekli da preskačete biografiju, jer vas to onda svodi na... Da, ja sam tamo rekao, ja bih htio biti cijeli život običan i mislim da sam u tome odličan. Da, to je ono, da. Ali eto, ipak ćemo se malo zadržati. S 11 godina ste ostali bez vida i nakon toga to je vjerojatno i promijenilo vaš život i zapravo usmjerilo vas u jednom sasvim drugom smjeru. Pa zapravo malo tko može reći koliko je vrijedno u životu imati 11 godina vid, jer daleko je teže ljudima koji nikad nisu vidjeli, dakle koji su od rođenja slijepi. Ja još uvijek imam predodžbu neba, boja, govorim o nebu i o bojama zato što se oni mogu dotaknuti
jedino vidom. Jasno. I velika je stvar i za pisanje poezije i stvari kojima se ja bavim. Dakle, velika je stvar što znam kakvo je nebo kad je plavo, kad je oblačno, kad je s bijelim oblačićima, kakva je senzacija zalazak i izlazak sunca. To je danas ljudima obična stvar, a nije. Vjerujte mi, kad netko ne vidi, onda mu je to doista prvorazredna senzacija. I tako dalje. Postoje boje kad je plava onako neko umivanje oka i kad je crvena vrištanje oka i kad je zelena neko smirenje koje vodi ka plavoj. Dakle, to su sve stvari koje su više dio mog asocijativnog sustava nego neke predodređene stvari, neke stvari koje su definirane. Dakle, svatko od nas ima neku svoju poetiku života i tako i ja neke stvari koje sam doživio shvaćam onako kako sam im i sad prezentirao i zapravo možda je to dio nekog mog ulaska u neki umjetnički svijet, da sam u umjetnosti i da sam u tom nekom suptilnijem načinu življenja ostao do danas. Pričali smo prije emisije kako da vas potpišem, glumac, umjetnik, redatelj, pjesnik, predsjednik udruge slijepih i slabovidnih, mnogim stvarima se bavite. Pa ja se bavim art aktivizmom i aktivizmom općenito već, ne znam, 20-30 godina zato što mislim da je trebalo pokrenuti neke stvari, odnosno procese koji su bili ustajali, koji su bili uobičajeni, koji su bili onako od socrealizma pa na ovamo, nekako uvijek sa dozom sažaljenja, sa dozom nekakvog pristupa osobama s invaliditetom, sa jednom rezervom, s nečim što joj, nemoj ga, joj, znaš, on je ipak. Ja to ne volim. Dakle, najgore što možete prema čovjeku izraziti jest sažaljenje. Ne znam kome je gore, vama koji sažaljevate ili onome koga sažaljevate. Jer vama koji sažaljevate, gubite svaku procjenu nečije vrijednosti, a onaj koga sažaljevate, opet dovodite ga u situaciju da se mora boriti s nekom svojom vrijednošću, s nekim svojim postignućima, s nekim svojim stvarima sa kojima bi htio se afirmirati i biti netko. Sad me to podsjetilo na onu pjesmu Indeksa, da sam ja netko. Svi smo mi netko. I nije dobro to netko kvariti s nečim što se zove sažaljenje, što se zove neka a priorna reakcija i tako dalje. Tako da, taj moj aktivizam se uvijek zasnivao na tome da afirmiram slijepe osobe, pa i sebe, naravno, odnosno da pokušam društvu nametnuti naše kvalitete, mada je to teško, pogotovo što ste manjina, i zapravo reći, čujte, mi smo ulagali ste u nas, završili smo škole, završili smo fakultete, a zapravo nećete nas primiti u radne odnose, nećete nas primiti kao kazalište i tako dalje. A imamo, u Hrvatskoj imamo najstarije kazalište slijepih u svijetu i još uvijek je udruga u civilnom društvu. Koliko je to kazalište prepoznato osim u Hrvatskoj u svijetu? Kakva je međunarodna suradnja s drugim kazalištima, udrugama takve vrste? Pa ovako, mi smo organizatori jedinog festivala kazališta slijepih u svijetu koji se zove BEAT, Blind in Theater, i koji se prošle godine u desetom mjesecu održao po 12. put u Zagrebu. Dakle, svake dvije godine, znači za dvije godine imamo 13. festival kazališta slijepih i mislim da je to na ponos Hrvatskoj. Biti kazalište slijepih je nešto što je vrlo teško održati u kontinuitetu. Mi imamo u Engleskoj Extant, to je teatar koji je profesionalni teatar slijepih, ali su počeli raditi negdje 90. godina. Imamo teatar TBTB, dakle Theater by the Blind u SAD-u, u New Yorku. Oni su počeli raditi 70. godina, ali kako su vidjeli da nemaju kadar slijepih glumaca, uzeli su sve osobe s invaliditetom, odnosno sve kategorije, i na taj način rade. U različitim zemljama pojavljuju se povremeno kazališne grupe slijepih, kao što je Rumunjska u zadnje vrijeme, kao što je Srbija, kao što je Slovenija, kao što je Poljska, Češka, Slovačka, Australija. Govorim vam o zemljama koje su do sada gostovale u Hrvatskoj na našem festivalu. Ali nema takvog kontinuiteta kao što je kod nas i nema kazališta s kojim su od početka radili
recimo Tom Durbešić, dakle legenda hrvatske režije, dakle od početka djelovanja radili vrhunski kazališni redatelji, scenografi, kostimografi, koreografi itd. itd. Dakle, tu smo doista postavili vrlo visoko, što bi ja rekao, lojtricu procjene umjetničke vrijednosti i imamo namjeru to održati. Pitanje, jako dugo ste unutra u kazalištu, u civilnom sektoru, u razno raznim udrugama. Što se promijenilo u zadnjih 30 godina? Na bolje, na gore? Pa promjena neka jest, mora biti. Mora, dakle jest. Dakle, prvo što moram reći da je u Hrvatskoj civilno društvo prilično turbulentno. Udruge osoba s invaliditetom ne mogu biti isto tretirane u civilnom društvu kao udruge Dobre kapljice ili hobističke udruge. I tu se nešto promijenilo u zadnje vrijeme. Dakle, moram pohvaliti Zakladu za razvoj civilnog društva, koja će ipak kroz određene trogodišnje projekte, a kasnije, sustavno financirati udruge osoba s invaliditetom. To je jako važno, zato što su to udruge koje okupljaju osobe koje kroz udruge ostvaruju određena prava, određene socijalne usluge, i jako je važno da to bude u kontinuitetu i da ne ovisimo o projektima. Druga su stvar, dakle, udruge u kulturi, kao što je Kazalište slijepih Novi život, gdje smo mi uspjeli uspostaviti određeno sustavno financiranje zahvaljujući dobrim ljudima u Ministarstvu kulture i Uredu za kulturu Grada Zagreba, i na taj način zapravo opstajemo. Nas je do 2013. godine financiralo donekle i Ministarstvo socijalne politike, odnosno socijalnog rada za osobe i tako dalje. Međutim, tada su nas potpuno bacili van, tako da smo bili vrlo, vrlo u situaciji da nećemo dalje postojati, ali grad i ministarstvo su nas spasili. I moram reći, i sada i Ministarstvo socijalne politike i tako, rada i tako dalje, nas financira u smislu videćeg pratitelja. Videći pratitelj je jako važan za osobe s invaliditetom općenito, a kod nas u kazalištu za to da ljude dovodi na probu, odvodi s proba, da ta naša djelatnost dobije jedan profesionalniji status, da ti ljudi koji nisu plaćeni za svoj posao doista rade na nivou, na profesionalnom nivou, i da održe taj kvalitet predstava, odnosno da postanemo tvornica iluzija koja je jedna od glavnih stepenica za inkluziju osoba s invaliditetom. Kad smo se dogovarali za emisiju oko termina, rekli ste da imate probu za neku predstavu. Na čemu sad radite? Ja sam jutros imao probu na predstavu Ružnog Pačeta, dakle Andersen. Dakle, ta predstava je konotirana tako da djeci pokažemo da ružno pače, koje je rođeno među patkama, da je ono zapravo drukčiji dječak, odnosno djevojčica, pardon. Dakle, drukčija djevojčica, patka, koja se razlikuje od njih, kasnije će se vidjeti zašto. I on joj, svi joj se izruguju. I u razredu, i braco i seka, i susjeda. Svi joj se izruguju, a mama još uvijek vjeruje u nju. U školi počinje Vlatka Patka najbolje zapravo reagirati, najbolje znati i tako dalje, da bi kasnije kroz igru, kroz snove, kroz upornost postala labud, što ona i jest. Ali eto, našla se u pačijem gnijezdu. Postaje labud i pridružuje se labudovima i ide u bajku. To je ono gdje smo htjeli pokazati da djeca s teškoćama mogu biti drukčija, mogu biti u početku s velikim teškoćama i teže se savladavati stvari. Ali ako smo uporni, ako im dajemo potporu, postat će labudovi. I ono što ja sam radio sa djecom sa teškoćama u smislu pamćenja, govora i tako dalje. I učio sam ih izgovarati poeziju. Radili smo Cesarića, Povratak. To je govorio jedan dečko koji jedva govori, ali radili smo jako dugo. I opet su mi rekli kao, pa na šta ti to liči? Pa to je poezija, kako može? Ja sam rekao, moramo se naučiti slušati. Dakle,
Mi moramo naučiti izaći iz uobičajenosti i slušati ljude. Bez obzira što teško govore. Ali ajmo imati malo strpljenja. Ja znam, kao što sam već rekao, da je slika važnija od teksta. Uvijek kad podijeliš nešto na društvenim mrežama, fotku će uvijek puno više lajkat nego tekst. Ili da je spot važniji od pjesme. Pa di smo? Dakle, to nije normalno. Pjesma je osnova. I ne može nešto što se naslonilo na osnovu biti važnije od toga. Tako da, evo, mislim da ćemo tom predstavom poslati jednu veliku poruku. Pozivam tete u vrtićima, pozivam učiteljice u osnovnim školama i nastavnike da dobro slušaju kad će izaći predstava, izaće nije početkom 3. mjeseca i da doista o toj drukčijosti, o toj razlici progovorimo na jedan način. Jer pazite, djeca su najzahvalnija publika. Mi radimo bijelog klauna, imali smo slonića Charlija, imali smo pingvina. Mi radimo, djeca su najzahvalnija publika, ali imamo problema s tetama. Koji kažu, ma dajte skupit ćemo neke novce, ali nećemo da ne dolaze djeca na predstavu. To nije normalno. To nije normalno. Zašto djeca ne bi došla? Kazalište je škola. Kazalište nas uči. Kazalište je proaktivno. Kazalište nije zabavište. Kazalište je institucija koja proizvodi iluzije i koja nas uči da život prihvaćamo sa ekologijom duha. Dakle, da to postane važno, da ta duša profunkcionira, da ta duša vodi tijelo, a ne tijelo dušu, što danas imamo najčešće u opticaju nekom. Ekologija duha je jako zanimljiv pojam. Pa ja to često koristim, jer svi mi nešto zbrinjavamo, nekakve otpade i tako dalje, ali ekologija duha nam fali. To je nešto da nas pročisti, to je nešto katarzično, to je nešto što možemo bez plavih vrećica riješiti. Dakle, nešto da se mi popričamo sa sobom i da iz sebe kažemo pa dosta. Dosta lovljenja u te društvene mreže. To su akvarije u kojima plivaju priglupe ribice. Naravno da društvene mreže pružaju i puno dobrih stvari. Ali nismo se naučili selektirati. Mi naprosto gutamo. Mi naprosto preplavljeni smo onim čime je preplavljena većina. E tu dolazi ta ekologija duha o kojoj ja govorim. Dakle, da smo individue i da pokušamo sebi selektirati ono što nam odgovara ili ono što će nas profiltrirati u neki suptilniji svijet. Jasno. Kritički ste se osvrnuli na pojam inkluzije. Zašto, kako? On je sve prisutan danas, pogotovo kada se govori u kontekstu osoba s invaliditetom, teško ga izbjeći. Pa ovako ću reći. Inkluzija, što je to? Uključivanje. Koga u što? Dakle, ajmo reći marginalizirani skupina, osoba s invaliditetom, u što? U ljudski rod, u društvo. A da ja pitam, tko je mene isključio? I kad me je već isključio, zašto me je isključio? Zato što sam slijep. Halo, ljudi. Isključio me iz ljudskog roda ili iz društva jer sam slijep. I taj isti me sad uključuje. Ali hajde, ajmo to prihvatiti kao trend. Ono što je jako važno. Inkluzija mora stvoriti, dakle oni koji rade inkluziju, moraju stvoriti infrastrukturu i kad uključe ljude, da ih dočeka infrastruktura. A ne da me uključe kao kozmetički preparat, jer će se pohvaliti negdje nekome i da onda ja čekam infrastrukturu. To je smiješno. To je ono, igra, igrica. Izgleda smo navikli na igrice. Dakle, ljudi, napravite infrastrukturu, napravite vrtiće prilagođene, škole prilagođene, napravite udžbenike za slijepe učenike, ne da ih dobiju u 2. mjesecu tekuće godine ili u 3., nego da ih dobiju u 9. mjesecu prije nego što godina počne. A napravit ćete to tako da ne dijelite sredstva udrugama koje svaštare, vrlo često, neke svaka čas dobro rade, nego da to rade ljudi, odnosno institucije koje školuju ljude. Centar Vinko Beck je ustanova koja školuje slijepe osobe, koja ima svoje odjele koje nadgledaju škole u kojima su integrirani slijepi učenici. Pa dajte ljudi toj školi, financirajte koliko god treba
korektora, tiskača, bilo čega, da se to radi na vrijeme. Mi imamo tu neku užasnu inflaciju udžbenika, gdje svaki profesor može birati između 100 udžbenika jedan, a iduće godine drugi, iduće godine treći. Vrlo je malo slijepih učenika i onda ćete doći u situaciju da u dva razreda imate dva slijepa učenika i morate im tiskati, a vrlo je skupo brajica, dakle morate im tiskati dva udžbenika. Moramo uvesti reda. Ako hoćemo inkluziju, ako glumimo inkluziju, onda ne znam što da kažem, ja sam glumac, ja ne bi u tome sudjelovao. Vi glumite samo u kazalištu, želite reći? Pa u kazalištu i po nekom filmiću ako treba, ali dobro. Da, jasno. A što se tiče predstava za odrasle, pričali smo o predstavi za djecu, imate li tu nekih projekata, nešto nas radite na nečemu? Imamo jednu fantastičnu predstavu koja se zove Variacije, koju je režirao Dražen Krešić. Predstava koja se malo naslanja na stilske vježbe. Dakle, govori o jednoj priči koja je banalna u principu, događa se u tramvaju. Jedan albino čovjek koji sjedi tamo negdje u tramvaju i nešto, i dolazi netko i slika ga jer je albino i čudo jedno. I sad ta priča se priča na 100 načina. Ljudi su to napravili tako dobro, dakle naši glumci, ja ne igram tamo, zato govorim ovako s otklonom. Fantastično u smislu da vi kad slušate tu priču ispričanu na više načina, kao da slušate stalno novu priču. To je prvo. Drugo, imamo Nedaj se Njofra, koja je 90-ih igrala u Zagrebu i koju smo malo rehabilitirali. Modernizirali, da. I stavili unutra i kompjutore i mobitele i tako dalje. I jedna obiteljska klasična komedija, više za zabavu nego za neki kazališni subtilniji događaj. Imamo Bijelog klauna Damira Miloša, to je Hrvatski mali princ, ja ga tako volim nazvati, o jednom dječaku koji je daltonist, kojemu je sve sivo, ali kasnije upoznaje boje i zapravo ostaje jedan tužni bijeli klaun koji luta po svijetu i traži dobre ljude. To su predstave, sad radimo to Ružno pače. To će biti evo najavit ću još jedan projekt. Zove se Kako je tabu tražio slobodu. Što je to? Ja bih htio istražiti da li slijepa osoba kao glumac može zabaviti auditoriji, dakle publiku, da ne priča o sljepoći, da ne priča o nečemu što je za njega vezano, nego da rastvara tabue. Dakle, da tabue rušimo, da pričamo o stvarima o kojima se baš i ne priča. Može o psovkama, može o religijama, može o seksu. Geopolitičkoj situaciji. Geopolitičkoj situaciji. Tako je, a da pače. Dakle, o stvarima o kojima se baš nešto i ne priča, jedino kad se skrijemo na šankove ili među četiri zida, onda pričamo. O bilo čemu, dakle, mi ćemo imati radionice gdje ćemo probati zaroniti u te neke stvari, neke teme, pa ćemo vidjeti gdje će nas to odvesti. Ali valja otvarati nešto na što smo osjetljivi. Jer ovako smo svi pod nekim skafanderima koji nas izoliraju od osjetljivih stvari, od škakljivih stvari, od stvari o kojima se ne priča. Evo, došli smo do kraja emisije. Za kraj poruka, dakle, skinimo skafandere. Gospodine Perić, puno vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam što ste bili s nama i vidimo se ponovno za tjedan dana.